prijatelji muzeja, prijatelji umjetnosti i svi oni koji pratite Hrvatsko pjevačko društvo Lipa iz Osijeka. Zahvaljujem vam se što ste nam izrazili želju sudjelovati u ovim našim predbožićnim aktivnostima, biti nam gosti i uvesti nas u ovo blagdansko vrijeme, u vrijeme kada se rađaju sva mlada sunca i u vrijeme kada se rađa najveće sunce u kršćanstvu, Isus Krist. Hvala vam prema ovoj prvoj krasnoj pjesmi, vidim da će nam svima biti ugodna večer i dobrodošli svima, uživajte u ovom prekrasnom koncertu. Ja vas sve pozdravljam u ime Hrvatskog pjevačkog društva Lipa iz Osijeka, koje ove godine slavi 140. obljetnicu. Osnovani smo 1876. godine i ova 3 božićna koncerta koja nam slijede, a Vučedolski je prvi od njih, su nam zapravo kruna te lijepe godine u kojoj slavimo veliku obljetnicu. Druga 2 koncerta su 25. i 27. prosinca u Osijeku. Mi volimo otkrivati nove prostore, volimo sami sebi zadavati nove izazove, pa smo recimo sinoć iznenadili putnike u najstarijem električnom tramvaju u Hrvatskoj, onom osječkom, a sada ćemo zapjevati u najmlađem muzeju u Slavoniji i Baranji, ali onom koji se bavi sa stvarno starim razdobljem, tako da uklapamo cijelu priču. Večeras, znači, spomenuo sam 140. obljetnicu, a večeras ćemo vam mi kao jednog kruna te obljetnice otpjevati 15 božićnih pjesama na čak 7 jezika. Osim hrvatskog, tu su španjolski, njemački, engleski, ukrajinski, ruski i mađarski. Imamo i nekoliko solista, tu su naše sopranistice Marijana Matijević i Đurica Tomač-Grubešić. U jednoj pjesmi čućete naša 3 mlada basa, Lovru Vukadinovića, Filipa Krajnovića i Lea Stakovića. Naše dirigentice Lidiju Neznanović i Ozanu Tomić ne poznaćete po udaraljkama u nekim pjesmama. Velika stvarno pomoć i u organizaciji i u pripremi ovog koncerta, a svemu će, zapravo cijelom pričom će upravljati naša dirigentica Valerija Fižbah. Lipinih zadnjih 20 godina mi nazivamo Lipine zlatne godine, osvojili smo 18 zlatnih medalja na međunarodnim i domaćim natjecanjima.